U večerašnjem dnevniku donosimo, Svjetski dan hepatitisa obilježava se 28. srpnja. Već 12. godinu zaredom u cijelom svijetu kao službeni dan Svjetske zdravstvene organizacije. 400 milijuna ljudi širom svijeta, među kojima i 65 tisuća Hrvata, živi sa hepatitisom B ili C. Većina ih ne zna da su zaraženi, a 1,4 milijuna ih godišnje umire od posljedica. Još mnogo više ih se svake godine zarazi. U prvih 7 mjeseci 2015. na području općine Matulji zabilježeno je čak 16% više dolazaka i 21% više noćenja gostiju u odnosu na prošlu godinu. Vrijeme bez promjene, vedro i do kraja dana, večernja temperatura zraka do 26, a u noći 22 stupnja. Puhaće slab sjeveroistočni vjetar. U četvrtak moguće je pogoršanje vremena uz oborine. Prema večeri ponegdje i jače, a u noći prestanak, no i pad temperature zraka do 17 stupnjeva. Svjetski dan hepatitisa obilježava se 28. srpnja, već 12. godinu zaredom, u cijelom svijetu kao službeni dan Svjetske zdravstvene organizacije. 400 milijuna ljudi širom svijeta, među kojima i 65 tisuća Hrvata, živi sa hepatitisom B ili C. Većina ih ne zna da su zaraženi, a 1,4 milijuna ih godišnje umire od posljedica. Još mnogo više ih se svake godine zarazi. Naša udruga svake godine u ovom periodu, znači kroz cijeli 7. mjesec, ali konkretno 28.7. koji se evo već 11. godinu obilježava kao Svjetski dan hepatitisa, organizira razne aktivnosti kao udruga koja se bavi općenito ovom tematikom u našoj Primorsko-goranskoj županiji. Podsjetila je Marković koje su posebnosti te bolesti. Najkraća, ajmo reći laički rečeno, to je virusna bolest jetre. Znači, hepatitis je virus koji ima više podtipova, koji napada jetru i oštećuje je. Evo, kratko rečeno, ukoliko se ne liječi, na kraju posljedica tog virusa, odnosno te bolesti, može biti ciroza, odnosno rak jetre. Što se tiče raširenosti, pitali ste, znači, evo, govori se da evo 400 milijuna ljudi u svijetu danas ima virus hepatitisa u sebi. 1,4 milijuna umire svake godine od posljedica tog virusa u svijetu, a svaki treći čovjek koji nosi u sebi virus nije toga niti svjestan, jer je to često asimptomatična bolest, znači nema neke izražene, jako specifične simptome da bi čovjek mogao reći evo, možda sam se zarazio virusom hepatitisa, često prođe nedetektiran. No kako se hepatitis najčešće prenosi? To je primarno krvlju prenosiva zarazna bolest, znači zaražena krv mora ući u čovjeka i onda se on također zaražava. Znači prijenos je najčešće putem krvi, može biti i seksualnim odnosom, kod hepatitisa B i ostale tjelesne tekućine su vrlo problematične, znači putem njih se može zaraziti čovjek, znači zaražen slina, spolna tekućina, sjemena tekućina, također i putem prijenosa s majke na dijete kod poroda može doći do prijenosa. Ali međutim, primarno je prijenos putem krvi, evo, zaražene. Marković nam je predstavila udrugu Hepatos Rijeka. Evo, naša udruga funkcionira, osnovani smo 2009. godine, evo već znači petu, šestu godinu radimo. Članova, odnosno korisnika imamo dosta. Svake godine sve više i više, obuhvaćamo razne aktivnosti, bavimo se edukacijom mladih srednjoškolaca, bavimo se rizičnim populacijama, imamo terenski rad s njima, pokušavamo ih educirati, privoljeti da se dođu testirati u našu udrugu, što također radimo. Znači, ovo je i centar za besplatno anonimno i dobrovoljno testiranje koje se vrši jednom tjedno, to je četvrtkom od 13 do 15 sati u prostoru udruge u suradnji s Nastavnim zavodom za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije. To funkcionira evo već petu godinu. Tu bude i doktor epidemiologije, ostali naši stručni suradnici od kojih se dobiva i savjetovanje. Radimo i grupe samopomoći za oboljele. No kakva je statistika oboljelih od hepatitisa kada je riječ o Hrvatskoj? Ukupno ih je evidentirano oko 46 tisuća.
prosječno svaka treća osoba nije niti svjesna da ima virus. Zbog toga bi bilo jako bitno educirati javnost i pozivati na testiranje. To je jedino 100%-ni način da se sigurno utvrdi da li čovjek ima virus ili nema virus. U prvih 7 mjeseci 2015. godine na području općine Matulji zabilježeno je čak 16% više dolazaka i 21% više noćenja gostiju u odnosu na prošlu godinu. Davne 2004. kad se tu počelo malo konkretnije baviti turizmom, ostvarivali smo oko 4.500 noćenja, a lani je to bilo 45.000. Te brojke su tako dobre iz razloga što je sve više i više iznajmljivača, sve veća i veća konkurencija i oni bolji su počeli dolaziti na vrh, oni loši i polako padaju, pa evo mi ovim putem apeliram na sve iznajmljivače da koriste sve servise koje mogu od nas u turističkoj zajednici da im pomognemo kako da postaju što konkurentniji na tržištu, jer znamo kakav je zakon ponude i potražnje, a današnji turista koji je u trendu traži ništa gore nego što ima doma. Znači mora biti makar mrvicu bolje od onoga što je kod kuće. No kakva je struktura gostiju koji dolaze boraviti na području općine Matulji? Turista koji nam dolaze na prvom mjestu su Nijemci, poslije slijede Talijani i nakon toga Austrijanci, to su naša klasična tržišta i sigurno se svi pitaju kako to da turisti vole Matulje. Isto još jedan nevjerovatan podatak, ali kuće za odmor i apartmani koji su puno, ne u samom centru Matulja, nego van centra i što dalje u Munama, na Zvonećo i u Škalniškom imaju puno veću cijenu nego neki apartmani koji su blizu mora, recimo na kilometar samo udaljeni do kojih se može pješke, jer današnji turist cijeni sve ono što se u Matuljima nudi, to su odlični iznajmljivači koji im maksimalno daju, dočeka ih pun frižider, na raspolaganju su im onaj jedan familijarni odnos i mir i tišina i niz zelenila, šuma, biciklističkih i pješačkih staza i naravno puno događanja koje se nedjeljom održavaju na ispred općine ili na krovu nove sportske dvorane, tako da Matulji su nešto što današnji turisti vole, cijene, poštuju, dolaze i iznova nam se vraćaju. Kakve su najave za turistički kolovoz? Iznajmljivači koji dolaze redovito prijavljivati po prospekte govore da su im kapaciteti popunjeni negdje do početka 10. mjeseca. Neki su popunili već i sljedeću godinu, tako da naznake za kolovoz su odlične. U kolovozu obično dolaze oni stari gosti koji godinama dolaze, koji prenose tradiciju dolaženja u privatni smještaj s koljena na koljeno, tako da kolovoz očekujemo da će biti jako dobar. Naravno, molimo i za vrijeme jer bez dobrog vremena sve nekako poslije toga stagnira, ali sigurna sam da će nam sezona trajati do 10. ako ne i do 11. mjeseca. Do sad je u vrijeme požarne sezone u Istri najveći požar zabilježen na području Plomina, odnosno Kršana. Izgorilo je, kako smo doznali, nekoliko stotina hektara, a što je najbitnije, kako kažu u vatrogasnoj zajednici Istarske županije, nije nitko stradao, dakle niti imovina, niti ljudi, a riječ je o ovom području. Od početka lipnja do danas istarski su vatrogasci morali intervenirati 174 puta. No treba reći kako svaka intervencija nije vezana samo za vatrenu stihiju. Tu su i spašavanje ljudi, životinja i imovine ili pak uklanjanje srušenih stabala uslijed nevremena. Od 1.6. znači kad službeno počne ljetna požarna sezona, na otvorenom prostoru zabilježili smo 174 intervencije. Znači intervencija, to nije isto požar, znači intervencija kad je gorilo 10 kvadrata. Za nas je to sve intervencija od koje je mogao nastati veliki požar. Od tih 174 koje smo intervenirali u 10 navrata, mada nam je teško sad zbrojiti, su intervenirale zračne snage. Zašto teško? Jer je požar trajao 2 dana, oni bi otišli pa bi se vratili na isti požar i nam pomogli. Međutim, to su 10 situacija koje su bile presudne za rješavanje požara koji su već bili u startu srednji i veliki i normalno da ocijenili smo da sa postojećim snagama koje imamo na zemlji da nećemo moći riješiti te požare i zato su po planu predviđene zračne snage. Uz pomoć njih u pravilu požar
vrlo brzo, ovisi koliko je velik, stavimo pod kontrolu. Nadalje, zapovjednik istarskih vatrogasaca napominje kako je nezgodno bilo na Plominskoj gori i kraj Kršana. Tamo su na 5 pozicija udarili gromovi. Nevrijeme je bilo suho i vatra se razvijala na 3 različite lokacije. To smo odradili na način da smo mobilizirali vatrogastvo u cijelu Istri. Od onog momenta odmah smo okupili vatrogasno zapovjedništvo i tretirali Istru kao jedno požarište. To je omogućilo da na tim požarima angažiramo u prosjeku negdje od 100 do 120 vatrogasaca koje smo morali u 3 smjene organizirati da ih mijenjamo. Gasili su ga javne vatrogasne postrojbe, znači i profesionalni vatrogasci i u dobrom dijelu i dobrovoljni vatrogasci iz dobrovoljnih vatrogasnog društva s područja Istre, normalna Labinština je bila sva angažirana. Moram istaknuti već kad smo kod tih požara da smo imali 2 situacije koje smo morali snage raspodijeliti. Odmah su nam to popodne kad su izbili u pomoć došla 2 kanadera, s njima smo zaustavili požar nadomak sela Kršan i obranili, znači selo zaštitili, nije bilo neposredno ugroženo, ali je prijetila opasnost. Iste večeri i sljedećeg dana vatrogasci su se najviše angažirali na Plominskoj gori, obzirom da je teren izuzetno nepristupačan i strm. Istarska županija raspolaže sa 7 javnih vatrogasnih postrojbi i 230 profesionalnih vatrogasaca. Tu su i 34 dobrovoljna vatrogasna društva sa 1040 operativno osposobljenih vatrogasaca dobrovoljaca, 26 sezonskih vatrogasaca i na kraju ekipe ljudi iz Hrvatskih šuma. Sa 1400 vatrogasaca i 194 vatrogasna vozila, Istrani i njihovi gosti mogu, kako kaže Kozlevac, mirno spavati jer je to dovoljno za imati odgovor na svaki poziv. Proteklog je vikenda unutar povijesnih zidina malog istarskog pitoresknog mjestašca Mutvorana održana tradicionalna 5. po redu manifestacija pod nazivom Mandalenjina, koju je organizirala turistička zajednica općine Marčana. To je naš tradicionalni samanj po starinski. Znači mi tu okupimo istarske izlagače tradicionalnih brendova, smokvi, smokvenjaka, ulja, pršuta. Samo nam pršutari malo fale ovaj galita. Riječ je dakle o cjelodnevnoj prezentaciji tipičnih istarskih proizvoda te starih, pomalo već i zaboravljenih istarskih zanata, kao što su postolarstvo, kovačija, obrada drva i stakla. Tako se već tradicionalno svake godine posjetitelji Mandalenjine mogu upoznati sa tajnama zanata kaligara i kaligere, odnosno postolara. To je makinja za šiti kožu, pastole najviše. I imam ručnega alata tu, kopita želizna. Pa ste vi kaligar za spravlje? Ja sam bio samo garzun, ma nisam se do kraja osposobio, preko moj taci je to puštijat, ja drugo ni bilo tega života. Ni vas to pježalo? Ne. Je bilo, ma ni neko jako trudno delo? A ni trudno, nema, ni se moglo živiti od tega. To je bilo razlog. Zgrotom se bavi moj muž Boris Glišić, ja sam njegova supruga Nidija, a sa kažunima zgrotom se bavi više od 20 lit. Eko dela kažune, slike, ure, kućice koje sad nije uze sa sobom i tako, mislim, uglavnom sve to naše autokno bi se reklo. Posjetitelji Mandalenjine imali su također priliku vidjeti i oldtimere te jahače sa ranča Barbatone koji su prodefilirali Mutvoranom. Jedan od ciljeva manifestacije jest i strane goste upoznati i sa time kako su se nekada Istrijani znali i zabaviti uz kanac na tanko i debelo te svirku na narodnim instrumentima, a dio naše glazbene tradicije predstavio je i popularni Serđo Valić, koji je u Mutvoranu predstavio svoj novi nosač zvuka, žurnadu. A osim Serđa, publiku su zabavljale i Lidija Percan i Eleonora Turčinović. U dnevnom boravku društvenog centra Rojc danas je s početkom u 10 sati održana izvještajna sjednica društva osoba s tjelesnim invaliditetom podružnice grada Pule. Na sjednici je tako pod predsjedničkom palicom Mladena Pucarića usvojen poslovnik o radu skupštine kao i zapisnik s 5. izvještajne skupštine. Osim članova društva i medija, sjednicu je pomno pratila i Irena Peruško iz Upravnog odjela za društvene djelatnosti grada Pule, koja je za potrebe društva u prvih pola godine
izdvojio 60.000 kuna iz gradskog proračuna. Izvješće o radu i financijskom poslovanju podružnice za prvih pola godine podnesla je tajnica, kazavši kako je podružnica grada Pule jedna od 8 u Hrvatskoj. Broj 228 članova i ima 10 odbora. Hoti Radolović kao tajnica društva upozorila je i na tromnost novo oformljenog zavoda za vještačenje, profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom, čiji je rad trebao započeti prije pola godine. Počeli su raditi u ožujku ove godine i na razini Hrvatske sakupilo im se više od 40.000 neriješenih predmeta. Tako da su svi ovi javni ljudi još uvijek na čekanju. Najgore je tamo gdje smo na čekanju za djecu s poteškoćama u razvoju, gdje roditelji ne mogu ostvariti apsolutno nikakva prava dok se to ne riješi. Pisali smo čak i ministru Mrsiću, ne samo mi, pisao je i Savez, pisao je i SOIH, i svi tražimo da se doista pod hitno ti predmeti riješe, jer nema osobne invalidnine, nema rješenja o tjelesnom oštećenju, nema invalidskih mirovina, sve to nekako kaska ove godine upravo iz tog razloga jer taj zavod nije počeo s radom na vrijeme. Tako je društvo Podružnica u Puli kroz prvih pola godine ostvarilo mnogobrojne projekte kao što su druženja i izleti na otvorenom, sportsko-rekreativni susreti, na što su izdvojili oko 7.500 kuna. Društvo je ostvarilo i usluge prijevoza kombijem i vozilom društva, te u suradnji s Pula prometom osiguralo 2 karte za kćerku nepokretne članice i za članicu koja ne ostvaruje prihode po niti jednoj osnovi. Posuđena su 3 kolica i 2 hodalice, popunjene i predane porezne prijave. Savladane su i prostorne barijere, što znači da društvo prati izgradnju i adaptaciju svih objekata javne i prostorne namjene. Tako su uputili i Upravnom odjelu za komunalni sustav i imovinu zahtjeve za uređenje Veronske ulice, izgradnju rampe u Krležinoj ulici i uređenje parkirališta u Stiglićevoj. S Porečko-pulskom biskupijom uspostavljena je suradnja na rješavanju prostornih barijera u sakralnim objektima, a radi se i na individualnom radu s članovima. Doista, da kada bismo obilježili apsolutno svaki telefonski razgovor koji obavimo, vjerojatno bi ovdje pisala nekakva brojkica oko 1000 za ovo izvještajno razdoblje, budući doista se trudimo pružiti sve informacije, ako ih i ne znamo, onda se potrudimo saznati, ali ne samo članovima, nego i svim zainteresiranim građanima u gradu Puli. Pisali smo zahtjeve za izdavanje znaka pristupačnosti. Ja vam neću... Evo nekoliko riječi o vremenu. U svim područjima županije danas već od jutra vedro, sunčano i sparno. U 14 sati Rijeka i Crikvenica 29, Malinska, Senj i Rab 31, Mali Lošinj 33 stupnja Celzijusa. Tlak zraka 1007,6 hektopaskala, vlažnost 54%. Puše slab sjeverozapadni vjetar. Temperature mora do 28 stupnjeva. Vrijeme bez promjene, vedro i do kraja dana, a većina temperatura zraka do 26, u noći će se spustiti do 22 stupnja. Puhat će slab sjeveroistočni vjetar. U četvrtak moguće je pogoršanje vremena uz oborine, prema večeri ponegdje i jače, a u noći prestanak oborina, no i pad temperature zraka do 17 stupnjeva. U petak razvedravanje. Tijekom dana posvuda sunčano i s temperaturama zraka koje će se kretati od jutarnjih 17 do najviših dnevnih 28 stupnjeva. Za vikend očekuje nas novi porast temperature zraka.